Prihvaćanje sebe. Zvuči lako, no kada bi to stavili u praksu, rijetko tko bi s ponosom rekao da u potpunosti prihvaća sebe. Mi, ljudi, imamo mane i vrline. Dobro je u životu pomiješano s lošim. Ako odbacimo sve zato što vam se ne sviđa onaj loši dio, odbacit ćemo i velik dio onoga što je dobro. Iako bi trebali gledati što više pozitivnih strana kod ljudi, malo tko to zapravo radi. Kada bi svi gledali samo ono dobro u čovjeku, svijet ne bi bio toliko mračan. Prihvatiti sebe zapravo je težak zadatak, jer se u današnje vrijeme gleda samo savršeni izgled ljudske figure po društvenim mrežama, iako većina zna da taj izgled nije toliko stvaran u pravom svijetu. Ljudi žele ostvariti taj savršeni photoshopiran izgled i građu tijela, ali znaju da to ne mogu uspjeti i baš zbog toga ljudi ne prihvaćaju sebe niti svoj izgled. No, ljudi su počeli prihvaćati sebe, gradeći si bolju budućnost, ne odustajanjem od onoga što žele. Ima trenutaka kada jednostavno želimo odustati jer je teško, ali u takvim trenucima najgore je posustati. Tada trebamo biti jači nego ikada i strpiti se dok najgore vrijeme prođe. Ako posustanemo u tom trenutku, kasnije će nam biti žao jer sve što smo gradili palo je u vodu. Ustrajanje do cilja otkriva naš karakter.